Zabilježena sjećanja je zapravo izložba koja je nastala kao istraživanje, mogli bismo reći, terena, pojma kojeg danas nazivamo jugoistok Europe. Tema sjećanja se uglavnom odnosi, znači u tom kontekstu što smo rekli tog pojma jugoistoka, na sjećanja na neku našu bližu ili danju prošlost. Uglavnom se to čini ljudima već poznato. Ono što nas tu zanima je zapravo da imamo i kolektivno i neko individualno i intimno sjećanje na vrijeme koje je prošlo. Uglavnom se odnosi, znači, na vrijeme od Drugog svjetskog rata pa do 90. godina. 90. su prijelomne ne samo za našu zemlju, dakle bivšu Jugoslaviju, već zapravo za sve zemlje koje su u sklopu ove selekcije. Riječ je dakle o Bosni, o Srbiji, o Bugarskoj, Rumunjskoj, Grčkoj, Turskoj, Cipru, Moldaviji. Govorimo o manje više dokumentarnim radovima, međutim oni među sobom su vrlo različiti, ne možemo govoriti ni o jednom stavu, ni o jednoj perspektivi, nego o nizu, o lepezi nekakvih osobnih doživljavanja. Isto tako imate taj povijesni kontekst, dakle nekakve fotografije monumentalne arhitekture koje su nastale kao recimo rad od umjetnika, fotografa Mihova iz Bugarske i recimo intimističke fotografije naše autorice Jelene Blagović. Izložba je nastala u suradnji sa Goethe institutom iz Zagreba, odnosno sa mrežom Goethe instituta u tom dijelu Europe, dakle na jugoistoku, sa svojom bazom u Ateni. Goethe je zapravo omogućio cijelu ovu izložbu i krenula je iz Njemačke, iz muzeja fotografije Braunschweig, zatim je se dogodila u Sarajevu i nakon toga je ugošćujemo mi u Rijeci, a odmah nakon Rijeke u mjesecu ožujku odlazi u Sofiju, u Bugarsku. Znači, ovo je serija Obiteljsko srebro koju sam snimala 2007. godine i zapravo se radi o ladicama jedne antikne komode iz obiteljskog nasljeđa koja sadrži takozvano obiteljsko srebro koje je nama vrijedno i koje obiteljski nasljeđujemo i čuvamo već godinama, i tako da sam odlučila u jednom trenutku to snimiti, zapravo fotografirati i iskoristiti kao projekt. Dakle, popratno uz izložbu organiziramo u suradnji sa Muzejem za modernu i suvremenu umjetnost niz popratnih programa koji kreću večeras nakon otvorenja. Od 10 sati priređujemo koncert njemačkog indie duo Jolly Goods u suradnji sa klubom Tunel. Tijekom veljače održat će se više radionica za škole i usto dobit će posebna prilagođena vodstva za školske grupe. 25.2. priređujemo razgovor sa kustosima i umjetnicima koji sudjeluju u ovoj izložbi. Tijekom veljače isto tako bit će organizirani posjeti za građane iz drugih gradova Hrvatske. Ono što trenutno mogu odmah najaviti je 25.2. posjet iz Zagreba.